kad prorastam, bit ću doktor. Liječit ću ljude koji imaju probleme sa kostima. Oni će uvijek biti zadovoljni uspjehom. Neki misle da ja ne mogu biti doktor. Želim biti doktor zato što mi se to sviđa i zato što bih volio da se time bavim. Ja to želim zato što hoću da pomažem ljudima. Želim biti primarius kao moj doktor Manuilović.